Vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana je vrijeme darivanja. Stoga je hvale vrijedna svaka akcija prikupljanja pomoći od osnovnih prehrambenih artikala, ogrijeva ili novčanih sredstava, a sve da bi se pomoglo i razveselilo one koji već odavno nisu u stanju podmiriti ni najosnovnije egzistencijalne potrebe. Kao i svake godine zadovoljni smo odzivom ljudi. Cilj ove naše čajanke i našeg druženja je ovdje da pokažemo zajedništvo. Ovo sve što skupimo mi ćemo raspodijeliti i zapravo odnijeti potrebitima u našem kraju. Da slogan "Dobro je činiti dobro" doista ima smisla. Ovi mladi ljudi uvjere se pri svakoj distribuciji pomoći. Kada im donesemo sve potrebne stvari, općenito nekako kad im dođeš u kuću i budeš sav nekako ispunjen srećom, pogotovo kada vidiš njihov taj osmijeh. Mladi su nudili topli čaj i kolače, a na štandovima su se mogli kupiti i ručno izrađeni blagdanski aranžmani, čestitke i ukrasi. Prepoznavši humane nakane i trud, građani Livna su ih podržali svojim dolaskom i dobrovoljnim prilozima. Naravno, kao i svake godine, malo im da doprinos, a volje da rade još više u zajednici svojoj. Lijepo je vidjeti u mladosti, lijepo je vidjeti da su usmjereni prema humanitarnom radu i da sa svojim ovim aktivnostima, evo uz našu malu potporu, da će pomoći našim sugrađanima da mogu Božić dočekati dostojno, bar koliko, toliko oni koji su baš najsiromašniji. Mladi su se baš iskazali ove godine, ja ne znam kako je bilo protekli godina, ali stvarno super, sve pohvale. Čajanka nije jedini način na koji framaši prikupljaju sredstva za one u stanju potrebe. Ranije su već po svim većim trgovačkim centrima prikupljali pomoć u novčanim prilozima i namirnicama, a za koji dan će s paketima pomoći pokucati na vrata socijalno ugroženih obitelji.